Ovo je idealna publika da se mladi upoznaju kako to policija radi posao, što od opreme i tehnike ovoga koristimo u svakodnevnom radu. A danas su ovdje s nama i policajci temeljne, kao što možete vidjeti na punktovima, prometne, granične, kriminalističke, specijalne, interventne policije, djelatnici protueksplozijske službe, ali i naši polaznici Policijske akademije Josip Jović. Ali evo, prije nego što krenemo, možete pogledati na lijevu stambenu poslovnu zgradu gore oktogona. Tu su naši specijalci iz antiterorističke jedinice Lučko koji će nam demonstrirati puštanje. Evo, možemo krenuti kad kolege budu spremni. Prikaza tehnike rukovanja sa kratkim i dugim vatrenim oružjem koje se koristi za obuku u srednjoj policijskoj školi. Vrijeme koje je potrebno da bi se obuka dovela na neku pristojnu razinu je par mjeseci intenzivnog treninga, dok vještinu koju ćete vidjeti čak zahtjeva i svakodnevno treniranje. Bog! Vi što van, provjeri, pokaži, prazno! Prazno. Lijevo rame, taktički okrik po lijevo, spremi! Up! Čipicanje u desno! Up! Nakon! Brza provjera! Ore! Oružje visoko sprema! To je također kao i kolegi specijalne policije u svakodnevnoj obuci. Fuck with these other niggas, y'all don't see it. Don't make enemies with me. Motherfuckers, you know how we do. Don't make enemies with me.